Dobar vam dan, ja sam Ana Prohaska-Vlahinić. Na Odboru za okoliš, javno zdravlje i sigurnost hrane Europskog parlamenta danas je izglasana rezolucija o neodlučnosti u vezi s cijepljenjem i smanjenju stopa cijepljenja u Europi, čiji su autori zastupnici svih klubova u Europskom parlamentu. Uzimajući u obzir činjenicu kako je cijepljenje nedvojbeno jedna od najisplativijih dostupnih javnozdravstvenih mjera, da je smanjenje primjene cijepiva u Europi dovelo do značajnih slučajeva izbijanja ospica i s njima povezanih smrtnih slučajeva, te da su sve države članice podržale akcijski plan za cijepljenje Svjetske zdravstvene organizacije za razdoblje od 2015. do 2020. zastupnici su pozvali komisiju na donošenje sveobuhvatnog akcijskog plana kojim bi se riješio društveni problem neodlučnosti u vezi s cijepljenjem. Zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica već je nekoliko puta upozorila komisiju na problem pada procijepljenosti i opasne posljedice za zdravlje, ponajprije za djecu. Na rezoluciji su zajedno radili i za nju glasovali svi klubovi zastupnika, što je jasan znak da je Europska unija svjesna ovog opasnog zdravstvenog problema. Pad povjerenja zbog straha od negativnih nuspojava dovodi do odbijanja cjepiva koje spašavaju život. Sustavno informiranje javnosti, znanstveni dokazi i informacije koje dolaze od educiranih medicinskih djelatnika dio su strategije kojom se borimo za porast procijepljenosti, za zdravlje naše i budućih generacija, poručila je Dubravka Šuica. Podsjetimo, u čak 14 europskih zemalja tijekom samo prva dva mjeseca 2017. godine zabilježeno je više od 1500 slučajeva ospica zbog sve većeg broja necijepljenih osoba, uključujući i Hrvatsku. Podatak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo pokazuje kako se u zadnjih 6 godina broj cijepljenja djece cijepivom protiv ospica, zaušnjaka i rubeole, čija se prva doza daje djeci u drugoj godini života, smanjio za 6 postotnih poena.